Blagoslovi duše moja Gospoda, blagoslovenje si Gospodi. Blagoslovi duše moja Gospoda, isja vnutrenja ja moja, imja svjatoje jego. Blagoslovi... Poslušali smo ovo dobro nam poznato sveto evanđelje o pet mudrih i pet ludih djevojaka. Strašna riječ. Evo ženik dolazi. To je riječ koju bi trebali, ali zaista trebali imati stalno na umu. I onda ćemo sigurno svoj život provesti sa mudrim djevojkama, gledajući se na njih i sami postati jedni od mudrih djevojaka. Evo ženik dolazi. To u svetom evanđelju nam Gospod govori upravo o samom sebi. A što bi sveti oci rekli, djeco, sjećajte se uvijek časa smrtnoga ili drugog dolaska Hristovog. To je najveća motivacija da budemo ljudi, da budemo hrišćani, da budemo onakvi kakve nas je, na što nas je sami Gospod pozvao, a to je da stalno sebe izgrađujemo, da uzrastamo u veličinu rasta njegovoga. Glavna stvar u našem životu jeste spasenje duše, upravo taj susret sa ženikom koji dolazi u ponoći, kad niko ne zna, kao što smo čuli, dana ni časa kad će se to desiti. Mi nemamo ništa zagarantovano kad će taj čas biti. Naš lični čas susreta sa Bogom. I ove djevojke, to su duše. Tako i sveti oci to tumači, tako jeste. Govori se o dušama našim. A zapravo čovjek jeste psihosomatsko biće i pozvan je čitav na spasenje. Ne samo duša, ne samo tijelo, nego i duša i tijelo čovjekovo je stvoreno da bude Božije, da bude oblagodaćeno, da bude sveto, da bude kao što su tijela svetih Božijih. Kao što je tijelo svetoga oca Vasilija, slava mu i milost, kod kojega evo dolazimo i od koga primamo blagoslov, blagodat, silu Božiju, gdje se iscjeljujemo, gdje vidamo svoje rane, gdje naša lutanja po besputicama i mrakovima bezbožja prestaju i gdje ulazimo na put spasenja. Tako je i sveta majka, kao što je i sveti otac Vasilije, tako je i sveta mati Paraskeva. I vi sigurno svi znate, gotovo da u našem rodu nema čovjeka ko se i malo Gospodu moli i trudi da nije prizvao makar nekada svetu majku Paraskevu, svetu Petku, koja je čak i našega roda, koji nije prizvao u pomoć, koji se nije pomolio ili čuo za njena čuda predivna. A mi smo imali sreću i blagoslov da prošle godine, krajem prošle godine, budemo baš u Jašiju gdje su sada nalaze mošti svete Petke. Vjerujte, takav blagodat je kao, evo ovdje kod svetog oca Vasilija, njene su ruke tople, stalno. I takva radost, takav blagoslov koji se samo na tim velikim svetim mjestima, kod velikih Božih ugodnika, kao što je i ona bila, može osjetiti. Vi ne možete da odete od njenoga svetoga tijela. A ona je bila isto čovjek kao i mi. I ona je svojim primjerom i životom dala nama jasan putokaz kako da steknemo tu radost, taj blagoslov, taj život koji u njoj prebiva. Jer Bog je život. Gdje je Bog, tu je život. Život vječni, život nestarimi, život netruležni.
Naravno da svi čekamo vaskrsenje mrtvih i život budućeg vijeka. I to je onaj dan i onaj čas i onaj vječni dan kada će i tijela vaskrsnuti svih. I kad govorim sad o tijelu, upravo namjerno govorim da bi pozvao i sebe i sve nas i podsjetio da ni tijelo ne treba izlagati. Mi stalno govorimo o duši, ali ni tijelo ne treba izlagati ropstvu i nagrizanju grijeha, nego trebamo čuvati svoje tijelo od sve onoga što ga odvaja od Boga. A vjerujte, to nije prepreka da budemo ljudi. Ovdje se u troparu kaže da je posjedovala svome ženihu, zavoljevši pustinju, posjedovala je svome ženiku Gospodu Isusu Hristu. Da budemo iskreni, danas je i dosta veliki taj problem da ljudi dočekaju i po duboku, mislim, ozbiljne godine, a ne uspiju da organizuju svoj život, bračni život. Ovdje govori ženiku Hristu. Ne znači da svako od nas jeste prizvan na ovo. Kao što kaže apostol Pavle, ja bih volio da su svi kao ja, ali nije svakome to ni dano, niti je to svakome priziv. Divni su primjeri hrišćanskih brakova, gdje ljudi, osnovavši, stupivši u sveti brak, u svetu tajnu braka, spremajući se za nju čistotom, molitvom, na onaj način kako je, ne moramo puno čitati ni crkvene kanone, niti poznavati dogmatiku i etiku crkvenu, niti bilo koje druge religije, možemo jednostavno se ugledati na naše svete pretke. Da vidimo kako su sveti preci, koji su sveti naši Nemanjići, carevi i vladari, imali su dva strašna iskušenja koja nas mogu odvojiti od svetosti, silu vlasti i život u svijetu, a to ih nije dotaklo njihova tijela. Oni su živjeli sveto, oni su živjeli čestito, oni su provodili svoj bračni život spremajući se na njega čestitošću, čednošću, ulazeći u njega, a na vlasti svojim pravednim djelima, svojim pravednim mislima, imajući stalno pred očima Hristove zapovijesti da budu ljudi. I to je ono što stalno patrijarh Pavle govorio i svi naši oci, i sadašnji i bivši, govore, budimo ljudi prije svega. Dakle, može se spasti ne samo idući u pustinju i ljubeći Hrista, iako je to najuzvišeniji i sveti put, ali ništa manje ne znači da se čovjek spasava i živeći u ovom svijetu, noseći zaista veliki teret. Nije lako danas biti hrišćanin i odan Hristu i sačuvati sebe od zla koje vreba sa svakoga ćoška da nas sablazni, da ovlada nama, ali je najljepše, kaže apostol Jovan, na zapovijesti Božije nisu teške i zaista nisu. Najljepše je kad si s Bogom, najljepše je kad imaš mir, spokoj, blagoslov, blagodat u svojoj duši, sve iskušenja koje dođu, Božija blagodat ih prekriva, rješava i mi spokojno, mirno, jaki, Gospodom Bogom snažni, prolazimo kroz njih i postajemo iz dana u dan bliži Bogu, kojega i prizivamo, kojega su prizivali i ovi sveti, svi koje slavimo, i sveta naša majka Paraskeva, trudeći se da živeći sa njim samu sebe i sve svoje njemu preda Gospodu Isusu Hristu. Jer evo, njen rođeni brat Evtim je bio episkop. Znači, njene su negdje molitve, vidite, obasjale njenu porodicu. Nema nikakve sumnje da i od blagočestivih roditelja, koji su blagočešću ostali, moleći se Bogu. Tako i svi mi možemo i trebamo da se molimo živome Gospodu Bogu, svetima njegovim, da blagoslovi naš život i nas same i sve one oko nas. I kao što će sada
u ovoj službi dalje, da se molimo više puta sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo i to neka bude naš motiv kojim ćemo i ovdje biti i poći odavde i ponovo doći sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predavajući, koji neka vas blagoslovi i sa Ocem i Svetim Duhom sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin.